Zašto su suze potekle ko rijeka, zašto se piše povijest iz početka? Mi smo Lelek, grupa od 5 djevojaka koje pjevaju pop etno glazbu. Osim glazbe nas povezuju naše vrijednosti, naše prijateljstvo koje smo spojile i povezuju nas sati proba. Sjećam se da smo rekle prije izlaska, mislim da je to bilo u finalu, Lara je rekla sjetimo se da pjevamo za sve žene i mislim da nas je to nas je sve vratilo nekako. Vratilo na tvorničke postavke. Da. I šta ćemo sad? Mislimo da smo publiku osvojile time što na moderan način pokušavamo vratiti etno. I mislim da je to zvuk koji se svima sviđa i vidimo to po reakcijama publike. I možda bi rekla našim prijateljstvom i našim odnosima unutar grupe. Kao što je Inka rekla, grupa smo od 5 žena koje smo različite sve, a jako se dobro slažemo i izgradili smo to neko sestrinstvo. Evo, doslovno malo prije posvađamo se pod navodnicima i 5 sekundi nakon se krenemo smijati i pređemo na neku drugu temu. Mislim da je to jako drago ljudima za vidjeti jer je realan odnos. Mislim da je možda se publici jako svidjelo i to što su vidjeli neku temu za koju dugo nisu čuli, a koja je obrađena u našoj pjesmi i zainteresirali se za to da malo više istraže o toj temi, da prouče i eto da na koncu izvuku neku lijepu emociju iz toga koliko god da je sama tema teška. Ali isto tako kad si to spomenula, jako nam je drago što mlađa publika nas je jako zavoljela i mislim da mladim ljudima treba nekakav ovakav band kao što smo mi, to je grupa od 5 djevojaka na koje da mogu se ugledati na nekog, da mogu vidjeti da se snovi mogu ostvariti kada to stvarno želiš. Od starta nam je bila jasna tema i zašto je odlično da pjevamo tu pjesmu, zašto je potrebno da ta pjesma postoji. I ekstremno smo ponosne da ju danas pjevamo i mislim da nam je od prve sekunde svima bilo jasno da je to pravi put i da to jednostavno mora tako biti. Kad ja zatvorim oči i kad je slušam, nekako je osjećaj nekakvog uzdizanja, kao da ti samo odlaziš s ovog svijeta na neki način. Kao pjesma je stvarno prekrasna i filmska i takav osjećaj nekako i budi i koliko god da sam je puta poslušala, svaki put se naježim kad je slušam ponovno, tako da baš je nekakav jako lijep osjećaj. Često mi padne na pamet kako bi pjesma zvučala da je u nekom drugom aranžmanu ili čak ne ni aranžmanu, nego da ju pjeva jedna osoba ili jedna od nas. Ne bi imala to što ima sad, jer je baš njena simbolika da ju pjevaju žene. Nebitno je nas 5 ili 50, ali da ta osoba koja ju pjeva nije sama. Meni nekad izazove i nekakav bunt, što uopće nije, ne mislim da je loše, da paše. Ona je u neku ruku otpor. I jako je to dobro za otpustiti neke stvari koje nosiš kao teret. Nemaš baš vremena za procesuirati neke svoje unutarnje stvari, a čovjek je ekstremno emotivno biće i onda me ta pjesma podsjeti koliko u njoj ima nekakve patnje i boli koja baš dugo nije ispričana, koja se zna i jako puno ljudi za nju zna i svjesno je nje i ona piše u knjigama iz povijesti, ali nikako da to ovdje sjedne. I meni ta pjesma izazove to nešto što je sve prisutno stalno, ali u tom trenutku se otključa. Poruka pjesme općenito je da svako ima pravo na svoj glas, odnosno trebao bi imati pravo na svoj glas. Ove tetovaže koje mi imamo, odnosno sicanje, je tada služio kao neki tihi poziv za upomoć. A mi smo odlučile tom tihom pozivu dati ipak neki zvuk i neku, ne želim reći himnu izvučati pretenciozno, ali svako ima pravo na svoj identitet, svako ima pravo na ono što želi biti i trebala bi ova pjesma zvučat, ko što je Lara rekla, da te uzdigne, da te ohrabri na bilo koji način i kako god neko želi to shvatiti, a da je u pozitivnom smislu njima je nama cilj. Ja bih samo htjela preporučiti mladima da stvarno
idu ostvariti svoje snove. Koliko Da. god da misle da je nemoguće, jer sve jedna od nas je stvarno mislila da je nemoguće i sad smo tu di jesmo. Možda je to bio samo splet okolnosti, možda je bila sreća, ali opet ne možeš znati dok ne pokušaš. Idi, ustani se, okušaj se u tome i ko zna, možda jednog dana Budeš dođeš na na Eurosong. Uzmi me sebi, kraljice zemljo, tvoja je duša, njima sam tijelo, vodi me do zvijezda, porušenih gnjezda, tamo gdje uz krike isprate vojnike. Jedva čekam stat prvi put na tu pozornicu i vidjeti koja će mi se prva emocija pojaviti. Ali definitivno je ponos možda glavna neka stvar što nam je u glavi i u tijelu. Glasate za nas putem Poziva SMS-a I web aplikacije. Hvala